možda kako neki kolači budu popularni u nekom određenom vremenskom periodu. Ne znam, imamo lambada kolač koji je bio ludilo tamo 80-ih godina, pa ima ih još nekoliko. Jedan od njih je, na primjer, Granićev kolač. Jako popularan tamo negdje 90-ih godina. Sve mame, tetke, strine, sve su ga zapisivale lijepo na svoje papiriće. I s obzirom da se radi o jako finom kolaču, upravo danas ćemo ga i napraviti. Ovako, u ovom ćemo kolaču koji se sve zajedno peče. Prvo ćemo napraviti biskvitnu smjesu. Podijelit ćemo je na dva dijela. Zapeći prvo donji dio, pa onda napraviti fini nadjev od sira. Preko njega ponovo preliti drugi dio biskvitne smjese i sve zajedno lijepo pogurati u pečnicu i dobiti prefini kolač, a sve u jednom pečenju. Bok svima, ja sam Sandra Kašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovaj prefini Granićev kolač. Sve sastojke koje nam trebaju, ja sam već ovdje pripremila na stolu, a sve što je ovdje pisat će vam svakako dolje u opisu videa. Kad kliknete na onu malu strelicu sa strane, onda će vam se otvoriti, ili kad kliknete na ono pročitaj više, tamo vam je popis svih sastojaka. Radimo prvo biskvitnu smjesu. Iako je ovo okusno nešto jako slično piti sa sirom, nije klasična pita sa sirom jer pita obično radimo od prhkoga tijesta. Ovdje to nije slučaj. Radimo biskvitno tijesto za koje nam trebaju dva jaja. Odmah u startu dva cijela jaja razbijemo i dodamo svu predviđenu količinu šećera. I sada prvo to miksamo dok se to fino onako ne spoji, dok ne postane svjetlo žuta masa. Malo po malo doljevamo i ostale sastojke. Znači suncokretovo ulje. Dodamo ga i opet promiksamo da se sve lijepo spoji. Pa nam je na redu mlijeko. Radimo jedan biskvit koji će biti dosta rijedak, stoga nemojte da vas čudi ovolika količina mlijeka. Sada malo po malo dodajemo brašno u nekoliko navrata kako bi se lakše izmiksalo i prašak za pecivo. I još nam je samo preostala nastrugana korica jednog limuna. Ako ne volite aromu limuna, odnosno limunove korice u kolaču, slobodno ovo izostavite. Ali puno je ukusniji ovaj kolač kad se doda ovako nadibana korica ili jednog cijelog limuna ili recimo polovice limuna. Znači dodamo to i još jedan put samo kratko promiksamo. Rekla sam vam da ćemo raditi, odnosno peći biskvit na dva puta, a kako bismo bili sigurni da ćemo podijeliti na potpuno dva jednaka dijela, dobro je ovako preliti ga u nekakvu mjernu posudu, tako da točno možete vidjeti. Ako vam nije mjerna posuda pri ruci, možete i na vagu staviti u jednu posudu sve zajedno, pa onda samo odvaditi pola točno, tako kako bi te kore nakon pečenja bile onako ravnomjerno debele. Evo ga. S obzirom da sam stavila u mjernu posudu, možete vidjeti da je ove smjese ispalo nešto malo više od 800 ml. Znači tako, nekakvih 820-830 ml. Vrijeme je da mi sada sve to skupa stavimo na pečenje. Sjetite se uključiti pečnicu i zagrijati je na 180 stupnjeva. I sada ulijem za pečenje srednje veličine, treba ga prvo dobro namastiti, nauljiti, pobrašniti i izlijemo polovicu ove smjese. Znači ovako u tankom lazu preko cijele površine kako bismo popunili cijelo dno ovog lima za pečenje. Da vidimo, tu smo negdje, još jedna žlica, da. Sad uz pomoć žlica je najlakše to ovako lijepo rasporediti jer tanki je ovo sloj, znači pa morate biti evo, malo pažljivi u ovom koraku. I to je to, prvi dio nam je gotov, znači ovako sad raspoređen biskvit, spreman nam je za pečenje. Pečnica mora biti ugrijana na 180 stupnjeva i on će se sada peći 15 minuta. A za tih 15 minuta, koliko se peče ovaj prvi dio, imamo dovoljno vremena da napravimo fini nadjev od sira. Nadjev od sira započinjemo tako što u jednu posudu razbijemo dva cijela jaja, dodamo svu predviđenu količinu šećera, i ovaj put stavimo i jednu vrećicu vanilin šećera i sada za početak to izmiksamo dok ne postane onako fino pahuljasto i svjetlo žuto. Sada nam je na redu sir, znači koristimo bijeli kravlji sir i dodamo svu količinu ovdje. Kiselo vrhnje. Znači, to
odmah zajedno sa sirom lijepo stavimo. I sada to izmiksamo. I na samom kraju dodamo oštro brašno kako bi ova kremica ipak bila malo gušća. Evo ga, vrijeme je da stavimo onaj drugi dio našeg graničevog kolača, a to je nadje. Vidite kako biskvit treba izgledati kada je na pola samo pečen. I sada odmah, dok je sve još vruće, izlijemo preko svega ovaj sirni nadje. Pečnica nek vam ostane naravno uključena onako kako je i bilo, jer evo za koji čas ćemo sve skupa vratiti unutra. Sad ćemo to sve ovako lijepo zaravnati sa jednom žlicom. I na redu je onaj drugi dio biskvita, evo ga ovdje. Ovo će sad malo biti škakljiviji posao, ali ništa strašno. Znači, opet u tankom, tankom lazu izljevamo ovaj drugi dio biskvita preko sirnog nadjeva. Moramo biti ovako oprezni zato što ovog biskvitnog tijesta nema puno, a moramo ga rasporediti preko cijele površine. Znači, najlakše je meni, evo, ma možete probati i vi, ovako, malo pomalo u tim tankim lazovima preko cijele površine. Moramo ovo ovako raditi zato što ništa tu sad ne možemo sa žlicom puno popraviti gore. Jer ovaj sirni nadjev prilično je mekan, jer vidjeli ste kad smo ga umiksali, a i ova biskvitna smjesa je mekana. Znači, sad kada bismo to išli popravljati sa žlicom, upala bi nam žlica u ovo sve skupa, sve bi se pomiješalo i to onda ne bi bilo to. Znači, zato morate biti ovako oprezni dok ovo stavljate preko svega. Nisam vam u stvari rekla zašto se ovaj kolač u stvari zove graničev kolač. Zove se tako po nekadašnjem hrvatskom ministru vanjskih poslova, Mati Graniću, koji je nekadavno gostovao u jednoj TV emisiji. I onda kada su ga pitali u toj emisiji, između ostaloga, kakve su mu životne navike, šta voli jesti, šta voli piti, komentirao je da mu je upravo ovakva pita sa sirom omiljeni kolač. I tada vam je to postalo popularno kao graničev kolač. Onda se to počeo taj recept prenositi na raznim portalima, u časopisima, pa su ga naravno sve mame izrezivale, prenosile jedna drugoj, zapisivale na papiriće. I tako je nastao u stvari graničev kolač. Prava jedna, ali jako fina i neobična pita sa sirom. Ok, vrijeme je da ga završimo. Sve smo složili, sirni nadjev je tu, drugi dio biskvita je tu, pečnica je dalje na 180. Još se dio hladina od kraja. Vraćamo u pečnicu na sljedećih 30 minuta. Vidjet ćete da nam je kolač gotov kada se onako fino, fino uhvati gore zlačena korica i kada onako sve skupa malo nabubri. Evo ga, naš graničev kolač je gotov. Vidite i sami nakon pečenja kako mu površina lijepo izgleda. Malo se doduše raspuknulo, što se nekad dogodi, a nekad i ne. Ali to vam nema uopće veze. Puknulo ili ne puknulo, ovo je izvanredan kolač. Ono što sada moramo je sačekati da se on ipak malo rashladi. Onda ga lijepo posipati šećerom u prah, narezati na kocke i poslužiti. Mi se nikad ne uspijemo strpiti da se ohladi do kraja i znali smo ga jesti još dok je topli i jednako je fin kao kada se i ohladi. Ovaj kolač možete napraviti sa nekoliko modifikacija. Na primjer, vidjeli ste da sam stavila u biskvitno tijesto 2 jaja i u nadjev 2 jaja. E pa ako slučajno imate koje jaje viška, želite staviti, možete staviti recimo u nadjev čak cijela 3 jaja, a možete i samo jedno. Sve jedno će ispasti ok. Limunovu koricu možete dodati u biskvit kao što sam ja, a možete je dodati u kremu. Sve jedno je, bitno da se ta fina aroma limuna osjeti. Kako god napravili, za koju god verziju da se odlučili, napravite što prije, ako još niste do sada, sigurno će vam prijati. Pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo i putite uz reci peci i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!